Veliki pozdrav. Partizani Čukarički danas neće odigrati utakmicu. Čukarički je pokušao da iskoristi ovu situaciju na jedan brutalan način. Rekli biste, pa što da ne, bivši sportski direktor Kokezinog futbolskog saveza Srbije, bivši igrač Crvene zvezde, naravno, kako drugačije, izašao je ponovo u prve redove mržnje prema Partizanu i odlučio da zloupotrebi jedan, ja ne znam, kakav faktor koji se nadvio nad te momke koji su izašli tu, koji su ni krivi ni dužni, postali taoci Vučelića i Vazure koji verovatno nisu ni došli na tu utakmicu, ni tih zanima da to gledaju, oni su nesmenjivi i njih baš briga. I onda ovi navijači Partizana koji su krenuli da praktično budu oružje u rukama ljudi, svjesno ili nesvesno, koji Partizan žele da ugase, da ga izbaca iz takmičenja, e, to sve manje više. Kada pogledamo protiv koga se skandira, protiv koga se ne skandira, to sve orkestrira, orkestrira. pre svega Ostoja Mijailović. E, nema prevelike logike u svemu tome, ali Čukarički koji pokušava da e, dobije 3-0 na utakmici tako što će ispasti da su igrači Partizana odlučili svojevoljno da ne nastave utakmicu. Uh, utakmica nije mogla bude nastavljena zato što je 50 minuta trajala uh, brutalna uh, uh, demonstracija sile policije nad navijačima Partizana, gdje su ljudi koji su uh, bili tamo sa decom, sa devojčicama, nije to bilo, bio samo taj kop, nego generalno deo, uh, dobijali teške batine, naravno ništa slično, mogu da kolju uh, vola na centru terena, navijači zvezde neće doživjeti ovdje. I e, ljudi koji su verovatno opravdano e, nezadovoljni e, stanjem u futbolskom klubu Partizan Bojim se da su prilično izmanipulisani Ali suština je da je 50 minuta e, pauza bila Da ti ljudi koji su isterani sa stadiona su se samo prelili ovamo Jer taj stadion Čukaričkog je, znate, onako ako bismo se zezali stadion, to je jedno igralište sa jednom normalnom tribinom i ovo ostalo je sve livada sa sedištima. Dakle, prosto oni su se samo prelili tu iza golova i, i tako dalje. Znači, ti si njih otero iznutra, oni su s polja, to uopšte nije zatvoren građevinski objekat. Navijači Partizana odnekud svu svoju agresiju usmjerili su ka svojim igračima, Razumete, pošto je to to i evidentno iz svega ovoga da je ovo neka vrsta utehe za Aleksandra Vučića koji je danima tihovao nakon plasmana Partizana u play-off koji mu nije ni čestitao i onda pošto je malo problematično sada ovo puštanje tih menica i to sve jako problematično, vidite sami šta je Čović izneo kao podatak, E, e, kad se naprednjaci svađaju, onda jako puno zanimljivih informacija vi to čujete. Pa jedna od njih da, e, znate, oni, sećate se tih priča, plaća dugove stare 15 godina, 20 godina i tako dalje. On ne plaća e, porezi i doprinose na, na, plate uopšte, od kako je postao predsjednik ni jednom to nije platio. Ne plaća PDV, aktualni, A priča ovim svojim ovcama kako je to dug od pre 15 godina i tako dalje. Razumete? I pošto je sad malo previše vulgarno, pošto je i ova emisija obavila tu, ja mislim, plemenitu društveno korisnu funkciju, on je odlučio da se uteši uništenjem futbolskog kluba Partizan. I kad sam vam rekao da će se raditi svim silama da se Partizan spusti za početak da uopšte ne igra Evropu i da mu se onda tokom letnje pauze naplati 19 miliona poreza koje su Milorad Vučelić i Vazura napravili po istom modelu duga kao što je pravi ostoje u košarkaškom klubu Partizan i da Partizan praktično se ni ne takmiči sljedeće sezone, vi vidite da se svi obrisi toga pomaljaju ovde, a da ovaj Čukarički koji očigledno želi rat sa Partizanom iz nekog razloga, da li oni misle da se njima to isplati, da će Vučić to da im uzme za dobro, zato ih je pohvalio, verovatno zato što mnogo mrze Partizan i tako dalje, znači treba biti ozbiljno izopačen pa doći do tačke da kažeš, vidi, ova utakmica je prekinuta zato što igrači Partizana nisu htjeli da igraju. Ova utakmica je prekinuta zato što je sudija procenio da nema uslova za igranje normalnog futbala i zakazao za 24 sata kasnije bez publike. Zato što ovo što je oterano van tribina ubacivalo bi te baklje preko uh, one žičane ograde i tako dalje, tokom potpuno besmisleno utakmica uh, uh, ne može da se igra i tako dalje, ali taj maroderski pokušaj da se uzme 3 0 preko Partizanovih leđa mislim da će da zaslužuje neku vrstu ozbiljnog odgovora kad za to dođe vrijeme da sve te Zvezdine filijale koje su u različitim sezonama dokazivale svoju ljubav prema Aleksandru Vučiću e, nerazblaženom mržnjom prema Partizanu moraju da računaju da kad e, onaj kome se dodvoravaju padne da će ovo što sada rade imati cenu i to ozbiljnu cenu. Da je lepo to, znači sport i ovam onamo i tako dalje, ali kome nije jasno šta se tu dešava, da mi sad imamo situaciju da ti navijači nominalno jesu navijači Partizana, oni možda nominalno jesu nečim nezadovoljni, ali je krajnje zanimljivo da prošli put kad je bilo u sumnji, da li će partizan da prezimi u Evropi, a zvezda neće, Pojavili su se odjednom navijači Partizana iz, dovedeni iz Splita sa kajšima koji tuku po masi tamo i tako dalje. Nikad pre i nikad posle se nisu pojavili. Zamislite. Sad odjednom, nakon plasmana Partizana u play-off, odjednom idemo na poentu cele akcije, kad ja malo sad bolje razmislim, ti koji su to smislili, da se utakmica prekine i da se rezultat stvarno E, registruje sa 3 za Čukarički. Da se Partizanu oduzmu bodovi zbog ponašanja navijača i tako dalje. jedna paralelna e, reakcija uteha e, diktatora Srbije, koji je mnogo plakao, mnogo e, jednostavno žalio samog sebe, doveo željka, e, dozvolio da dođe Željko Obradović, ali za potrebe igranja Evrokupa, ne Evrolige, kao ho, Haleva kometa udarila ga je smena Bartomeu, a na to nije bio spreman. I sada znate, jedno vodi drugo, Partizan na domak ne samo uh, ozbiljne šanse za Final Four, nego uh, deluje kao mašina koju jako teško možete da otpišete u borbi za samu titulu prvaka Evrope. I onda je on odlučio da se ovako uteši. I ovaj njegov uh, ministar za poljsko mleko kaže momci rade svoj posao odlično, momci, za mi se zove. Znači šta, šta mi imamo? Ne javlja se Džajić, javlja se ministar za poljsko mleko i kaže momci u zajednici prvoligaša, super rade sve, momci. Razumete? Tako da, možda ovim navijačima zvezde treba ispuniti, e, ispuniti tu želju da partizana nema, e, samo zato što kada e, diktator Srbije padne da se u obračun sa njegovom zvezdom može da ide po istom obrascu do kraja. Jer ovako, znate, kad mi pogledamo da li ovo ikada bilo, da li ovakav stepen jednog iživljavanja i terora ikada bio? Ako neko želi da pravi probleme Vazuri i Vučeliću, može da počne da ih pravi pred predsjedništvom Srbije. I kad onaj koji ih je doveo osjeti navijače partizana pred vratima, znate kakve će probleme da ima uh, Vazura, Vučelić, Ostoja i tako dalje. Ogromne. Ali ako se ovo sve svodi na zloupotrebljavanje opravdanog nezadovoljstva navijača partizana koji su velikom većinom dobili batine na toj utakmici, zarad toga da se kroz to kao nezadovoljstvo kažnjavaju igrači na terenu i gasi klub, vama je jasno da iza toga neko stoji, a taj koji iza svega toga stoji je onaj protiv koga se naprasno odjednom ne skandira na utakmicama Partizana, zato što je očigledno neko, neko ubačen u sistem i ne skandira više ništa protiv Vučića. Ali zato radi sve što može da Partizan ugasi. I ne skandira više čak ni protiv Ostoja Mijelovića, što je jako zanimljivo i što nas onda vodi do konteksta ovoga što ovdje vidimo. Tako da će diktator Srbije da odluči da li će se tešiti gašenjem futbalskog kluba Partizan ili će ipak pustiti ujedno imenicu u košarkaškom klubu Partizan. To su te dileme koje pred njim stoje. Puno problema. Isprivali dokumenti da je prodavao Ukrajini oružje, da je jedino čemu je odan to je sobstvenom džepu, sad on to kao demantuje, sve je to super, nema kod njega ideologije, nema kod njega ni levo, ni desno, ni istok, ni zapad, samo pare, ja vam o tome pričam, odavno i e, zato mu nije lako, ali uvek nađe vremena da se bavi partizanom, jer to je njegova obsesija i to je otprilike to pošto je sudija prekinuo utakmicu, pošto je zakazana utakmica nova i tako dalje, pošto nema nikakve logike da su igrači Partizana odbili da igraju utakmicu, pošto za igranje utakmice uslova nije bilo. Jedino što je normalno to je da se utakmica nastavi od minuta u kome je prekinuta, ali kažem to više na nivou šta bi trebalo. Lično ako me pitate, najviše, najbolje za Partizan bi bilo da Partizanu oduzmu 15 bodova, da ga prebace u niži ran takmičenja, da ga ugase i tako dalje da bi mogli da se revanširamo adekvatno crvenoj zvezdi kada diktator Srbije padne i kada ova decenija njegovog krvavog iživljavanja nad partizanom prođe, da onda, pošto su oni išli na to i idu očigledno na to da partizana nema, da onda kad diktator padne, vidimo da li će Vučićeve crvene zvezde da ima nakon svega ovog. Jer ja vidim koliko navijači i zvezde žele, pa prosto kakva je to, kakav je to legalizam, kakvo je to nadiranje u hordama, pa zar ne treba, pa 3-0, pa o... Mislim, sve to lepo pod uslovom da se iz aviona ne vidi da neko ne pravi probleme upravi, ne pravi probleme onome koji je doveo upravu, koja je napravila probleme, koje kao oni hoće da smene, jedini problemi koji se prave, prave se igračima na terenu. A onda postavite pitanje samo prosto. Možeš li ti da budeš navijač partizana, da budeš zadovoljan Aleksandrom Vučićem? A ne zadovoljan Natkom, Rikardom i tako. Ili za toga nešto stoji. Prosto zapitajte se pa možda i dobijete neki odgovor. Eto. To je to za ovaj nepostojeći izveštaj sa neodigrane utakmice. Kasnije tokom večeri NBA Europe specijal. Veliki pozdrav!